analiza izuzetih uzoraka. Vrućina nije smetala neretvanskim lađarima, koji su se danas po 27. put borili za štit kneza Domagoja. Tradicionalni maraton laža privukao je tisuće gledatelja, a među njima i troje predsjedničkih kandidata. 27. put po redu ploton kuvuraške skupine označio je start. Ispod mosta u Metkoviću 31 posada krenula je u utrku. Pripreme su trajale cijelu godinu. Naporno, pa možemo reći da je, ali to nekako je već se naviknete i uhodate, već je to duži niz godina, pa eto, prođe nekad bolje, nekad lošije, ali evo, kontinuitet je bitno. Jer samo kontinuitet donosi tradiciju. Mi to zovemo tjedan lađe na Neretvi, gdje smo ove godine imali smo čak jedan i dodatak tom događaju i dolazak lađa iz tribune. Jer mi smo ove godine napravili 15 novih lađa koje su rađene u tribunju, u škveru Stipaniče. Prezadovoljni smo radom, tim škverom, ljudima. A gdje su ljudi, tu je često i politika, čak i usred godišnjih odmora. Predsjednik Republike, pod čijim se pokroviteljstvo maraton održava, danas nije bio raspoložen za kamere i mikrofone. No zato njegovi protukandidati jesu i pritom nisu mogli izbjeći pitanja o Imotskom i isticanju ustaškog znakovlja. Uvjerena sam da je velika većina građana došla tamo slaviti domoljublje uz pjesme koje vole, a što se svega ostaloga tiče, moj odnos prema totalitarnim režimima od početka mog političkog djelovanja bio je nedvosmislen, a to je da iz hrvatske prošlosti baštinim samo ono što je vodilo prema stvaranju demokratske Hrvatske. Tako da nema nikakve dvojbe, sve što je povezano sa ustaštvom, svi osuđuju i u Hrvatskoj nema jedna osoba u modernoj Hrvatskoj koja to može podržati. A s druge strane, generalizirati sve je katastrofa. Najgora je stvar do svega, kad političari počnu interpretirati ono što je definirano zakonom. Isto pitanje dočekalo je i HDZ i SDP. No, mislim da je ovo već posao uobičajeno, čim su Thompsonovi koncerti, uvijek se uvijek bude taj popratni folklor, ali ono što je postao nažalost isto uobičajeno, to je šutnja države, to je šutnja vlade, šutnja HDZ-a, ali činjenica je da ovo sve pod njihovim patronatom i od toga se može uprati ni Plenković, ni njegove neke deklaracije povjerenstva koje je sazivao. Mislim da je vlada vrlo dobro kroz povjerenstvo koje je bilo osnovano za sve posljedice totalitarnih režima jasno rekla što i kako i na koji način. Jer naime od zabrana vam u demokratskim društvima nema velike koriste. No u demokratskoj Austriji i Njemačkoj očito misle drugačije. Tamo se kazne za glorificiranje nacističkih režima broje u tisućama eura. Pa na tradicionalnim i veličanstvenim manifestacijama nema onda potrebe pričati o bilo čemu drugom. Prije samo nekoliko minuta najbrži lađari prošli su kroz cilj. U Pločama ih je dočekala naša ekipa. Danijela, tko je ove godine bio najbolji?